tako što su sva naša tijela i Demokratskog saveza Hrvata Vojvodine i samostalne demokratske srpske stranke, dakle stranačka tijela, ali istovremeno i samouprave Hrvata u Srbiji, Hrvatsko nacionalno vijeće i Srpsko narodno vijeće u Hrvatskoj usvojile ovaj tekst koji je bio parafiran i nakon što smo bili posvećeni jednoj od točaka u tom sporazumu, u ovom sporazumu o saradnji, a to je obnavljanje političkog dijaloga i suradnje između država u kojoj naša dva naroda žive, dakle Republike Srbije i Republike Hrvatske, stekli su se uvjeti da mi ovaj sporazum kao predsjednici stranaka danas u Zagrebu dan prije božićnjeg prijema i dan prije susreta koji će se dogoditi na našem božićnom prijemu predstavnika Vlade Republike Hrvatske i Vlade Republike Srbije nakon dužega niza godina kada toga susreta i takvih susreta nije bilo. Srbi i Srpske u Republici Hrvatskoj od političkih stranaka preko kulture, informiranja, obrazovanja, kroz razmjenu iskustava, kulturi, kroz razmjenu kulturne prakse, sadržaja, međusobne suradnje, pa do sporta. Ovdje sam da posvjedočim ono što je temeljno poslanje i misija Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini, to je da osim stvaranja ključnih pretpostavki za poboljšanje položaja, društvenog položaja Hrvatske zajednice u Republici Srbiji, stvaranje okvira za očuvanje i razvoj naših identitetskih sastavnica, da to činimo odgovorno i artikuliranje toga interesa, da stvaramo suradničke odnose i prakse koje će omogućiti da se ta platforma realizira u širim društvenim, državnim i narodnosnim okvirima.